Ja sam pozvan kao predavač doći razgovarati sa ovim mladim ljudima o temi motivacije. A vezano s projektom kojim će više reći sama voditeljica. Dobar dan, moje ime je Viktorija Stepić, ja sam voditeljica projekta Educirani i zaposleni Bili Lipičko pivo pili. Evo upravo u ovoj prostorijama, u prostoriji konferencijskoj, to jest u konferencijskoj dvorani Kvela, održava se prva motivacijska radionica, koja je znači jedna od aktivnosti u projektu. Znači, motivirat će se sudionike da nam se pridruže u svim aktivnostima projekta. Edukacija će biti održana još u ponedjeljak, pa evo ovim putem pozivam sve sudionike da dođu na, znači, u 15:30 u prostoriju Lipičke razvojne i turističke agencije, da im, znači, kažemo sve kroz koje će aktivnosti proći što se tiče ovog projekta. To je, znači, educirati i osposobiti mlade i nezaposlene osobe, prvenstveno iz udruge Nogometni klub Lipik 1925. Znači, oni će proći kroz različite specijalizirane edukacije o proizvodnji piva, znači proći se kroz teoretski dio i kroz praktičnu nastavu. A evo, projekt, znači, je počeo 1.6. sad ove godine i traje do 31. svibnja 2018. godine. Znači, ciljne skupine su nam u projektu mlade nezaposlene osobe, a trebamo imati 11 muškaraca i 9 žena koje će se, znači, educirati u proizvodnji piva. Pokušavamo osvijestiti zapravo fundamente teme vezane uz motivaciju. Pitao sam polaznike i polaznice što kažu, kakav je hrvatski motivacijski prosjek? Pa kažu oni zapravo da je prilično loš. Kažem, kako znate? Kažu, znamo iz iskustva. Pa smo malo razgovarali o tome. Uglavnom se svodi na zajednički nazivnik nedostatka novaca i nedostatka prilika. Ovo oko nedostatka novaca može djelomično biti točno privremeno. Ovo oko nedostatka prilika zapravo i nije baš tako. Puno je prilika danas za zarađivanje ukoliko imamo ljude koji su spremni ući u zonu neugode i spremni jedno vrijeme boraviti u njoj, učiti, razvijati se, pokretati projekte, jer današnje doba je doba internetskog marketinga i možemo pokretati projekte, zarađivati novac ne odlazeći iz naše Hrvatske niti iz gradova i mjesta u kojima živimo. Znači, moguće je dobro zarađivati i biti poduzetnik novog doba, poduzetnica novog doba i ostati u Lipiku. Danas ćemo nakon ovog uvoda ući malo dublje i probati istražiti koji su to mogući smjerovi djelovanja. Naravno da s jedne strane vodimo računa o tome da generalno dignemo motivaciju ovih ljudi koji su došli vezano uz projekt zbog kojeg smo pozvani. Ali u podlozi toga nekako ipak razgovarati o tome koja su zanimanja za koja danas postoji puno informacija na internetu, puno besplatnog znanja. Dapače, inflacija je znanja, pa je pitanje kako odabrati najkvalitetnije tutoriale, seminare, škole, edukacije i gdje učiti. Jel? Pa ćemo razgovarati o specifičnim izvorima informacija, o specifičnim mogućim zanimanjima novog doba, vezanim uz digitalni marketing, uz dizajn i razne druge stvari. Apsolutno da, pa ja sam danas evo, ljudima i navodio primjere mladih ljudi njihove dobi, dakle tu oko 23, 4, 5 godina iz drugih dijelova Hrvatske koji jesu poslušali ovakve savjete koje dajem ja i neki drugi koji se bave obrazovanjem novih poduzetnika. I dakle, iznosio sam primjere ljudi koji jesu ostali u Hrvatskoj, posluju sa svijetom, imaju fantastične prihode, prekrasan stil života, slobodu, putuju svijetom, obrazuju se, a jesu ostali u Hrvatskoj. Tako da tih primjera ima, davao sam primjere ljudi iz Osijeka, iz Zagreba, ima ih po Dalmaciji. Pa dolazio sam kroz zadnjih 5-6 godina u nekoliko navrata i zapravo svaki put bi se primijetili pomaci. Da li su to neke fasade koje su obnovljene, da li su to neke nove zgrade ili možda stare zgrade koje ranije nisam primijetio, koje su danas dobile neku novu namjenu. Vidim da je puno projekata koje su zaživjeli. Na kraju krajeva i činjenica da danas imamo 20-tak mladih ljudi koji se interesiraju za razvojne teme govori puno. Tako da mislim da Lipik napreduje, ide nekim svojim smjerom, ne znam sav specifikum onog što se ovdje događa, ali mi se čini da to ide na bolje. I da je to atipično za Hrvatsku. Uglavnom manje sredine propadaju, Lipik čini se raste i napreduje, to je dobro. Da, pa evo, možda najbolje da par riječi o tome šta radimo zapravo na našoj današnjoj edukaciji, kaže možda i polaznik. I 100 puta da čujemo par riječi. Hvala mu, osobno mislim da edukacija će jako puno pomoći
mladima i nezaposlenima u Lipiku, stjecanju novih iskustava, stjecanju novih, znači, podizanju, znači, Lipika kao takvog grada. Naime, i sam predavač je izrazito iskusna osoba koja stvarno svojim životnim temama opisuje ono što je prošao i pokušava to iskustvo, znači, prenijeti na nas, što se vidi baš po samom načinu pričanja, što se po samom predavanju. Svakako da imam planove, naime, naše predavanje, tako po imenu koje je, u stvari tema je bila mladi nezaposleni bili, Lipičko pivo pili, nadam se, znači, nekome pomak u tom području, znači, sad nezaposlena preći na zaposlene i, naravno, steći ono novo nešto, podići ovo, kao što sam već prije rekao, i, znači, stvoriti neki brand, nešto novo, znači, evo, pivo u Lipiku nikad do sad nije bilo razmatrano, nešto ovako novo, bilo stvarno inovativno u samom gradu.